Svako ljeto tisuće Slavonaca kreću prema Jadranu. Neki automobilom, neki autobusom, a nekada je velik broj putnika putovao i vlakom. Danas, iako željeznica više nije najbrži način dolaska do mora, Hrvatska i dalje održava jednu zanimljivu tradiciju, sezonske vlakove koji izravno povezuju istok zemlje sa Splitom. Riječ je o sezonskim linijama Osijek, Split i Vukovar, Split, koje tijekom ljetnih mjeseci omogućuju putnicima da bez presjedanja putuju od obala Dunava pa sve do obale Jadranskog mora. Ove linije predstavljaju jedinstveno putovanje kroz gotovo cijelu Hrvatsku. Tijekom jedne vožnje vlak prolazi kroz Slavonske ravnice, preko Zagreba, kroz planinske krajeve Like i Gorskog Kotara te se na kraju spušta prema Dalmaciji i Splitu. Putovanje započinje u Vukovaru. Nakon polaska iz Vukovarskog kolodvora vlak nastavlja prema Vinkovcima, jednom od najvažnijih željezničkih čvorišta u Hrvatskoj. Zatim nastavlja prema Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske. Osječka grana vlaka kreće iz Osijeka te prolazi kroz slavonska mjesta i gradove poput Našica, Slatine, Virovitice i Bjelovara prije dolaska u Zagreb. U Zagrebu se spaja sa kompozicijom koja je došla iz Vukovara. Nakon spajanja kompozicije nastavlja se zajedničko putovanje prema Splitu. Iako putovanje traje gotovo 14 do 15 sati, riječ je o jedinom putovanju u Hrvatskoj tijekom kojeg se u jednom danu može prijeći put od Dunava do Jadrana. Putnici navečer sjedaju u vlak u Slavoniji, a ujutro se bude uz dalmatinski krš i pogled prema moru. Ono što ove linije čini posebnima jest činjenica da povezuju krajeve Hrvatske koji su međusobno udaljeni više od 670 km. Malo je prijevoznih sredstava koje omogućuju tako dugo i raznoliko putovanje bez potrebe za presjedanjem. Ova linija prometuje od sredine lipnja pa sve do kraja kolovoza. Nakon Zagreba ravnice ostaju iza putnika, a pred njima su planinski predjeli središnje Hrvatske. Jedan od najzanimljivijih dijelova putovanja počinje upravo nakon Zagreba. Vlak ulazi na riječku prugu, a zatim poslije Ogulina, to jest u Oštarijama, se odvaja na legendarnu ličku prugu, jednu od najvažnijih željezničkih ruta u Hrvatskoj. Ova pruga izgrađena je početkom 20. stoljeća i desetljećima predstavlja glavnu željezničku vezu između kontinentalnog dijela zemlje i Dalmacije. Tijekom vožnje kroz Liku putnici mogu promatrati guste šume, planinske prijevoje, tunele i brojne vijadukte. Za mnoge ljubitelje željeznice upravo je ovaj dio puta najatraktivniji. Kako se vlak približava Dalmaciji, krajolik ponovno mijenja svoje lice. Planine postupno ustupaju mjesto kršu, a ubrzo se pojavljuju i prvi pogledi na more. Nakon dugog putovanja vlak konačno stiže u Split, najveći grad hrvatske obale i jedno od najvažnijih turističkih odredišta u zemlji. Sezonski vlakovi prema Splitu imaju posebnu ulogu tijekom ljetnih mjeseci. Osim što omogućuju putovanje turistima, oni pružaju i alternativu cestovnom prijevozu koji je tijekom sezone često opterećen velikim gužvama. Posebno su važni za stanovnike Slavonije koji žele putovati prema moru bez vožnje automobilom. Umjesto višesatne vožnje autocestom, putnici mogu sjesti u vlak, opustiti se i promatrati krajolike kroz prozorma. Iako putovanje traje dulje nego automobilom ili autobusom, željeznica nudi drugačije iskustvo. Vlak omogućuje više prostora za kretanje, mogućnost odmora tijekom putovanja te jedinstven pogled na dijelove Hrvatske koji se s autoceste ne mogu vidjeti. Ove sezonske linije također podsjećaju na neka druga vremena. U bivšoj Jugoslaviji i tijekom 1990. godina brojni izravni vlakovi povezivali su kontinentalni dio Hrvatske s Jadranom. Mnogi se i danas s nostalgijom sjećaju noćnih vlakova prema moru, spavaćih vagona i dugih ljetnih putovanja. Današnji sezonski vlakovi možda nisu toliko brojni kao nekad, ali nastavljaju tradiciju povezivanja hrvatskih regija željeznicom. Oni simboliziraju povezanost istoka i juga zemlje te pokazuju kako vlak i dalje ima važnu ulogu u hrvatskom prometnom sustavu. Za ljubitelje željeznice ove linije predstavljaju jednu od najzanimljivijih vožnji u Hrvatskoj. Bez obzira putujete li zbog odmora, avanture ili jednostavno iz ljubavi prema vlakovima, sezonske linije Osijek, Split i Vukovar, Split nude jedinstveno iskustvo koje spaja dva potpuno različita lica Hrvatske. Od Vukovara i Osijeka, preko Vinkovaca, Zagreba pa sve do Splita, ovo nije samo prijevoz od točke A do točke B. Ovo je putovanje kroz geografiju,
povijest i različite krajolike Hrvatske, putovanje koje svako ljeto ponovno oživi zahvaljujući sezonskim vlakovima prema Splitu. Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio video, ostavite like i pretplatite se na kanal za još zanimljivog sadržaja. Do sljedećeg videa, lijepi pozdrav!